Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Miroslav. Evo u današnjem videu nalazimo se na njemačkim poljima. Samo da vam pokažem koliko je zemlja pjeskovita. Ko pjesak je. Jer kod njih danas padne kiša, kroz sad vrijeme oni mogu ići obrađivati. Ovo je friško orano i nema potrebe za nikakvom drugom obradom niti ništa. Evo, tek toliko. Da vam se malo javim. Ako vam se video sviđa, pretplatite se, a mi se vidimo u nekom novom videu. Bog! Došli u nastav videa. Nalazimo se na jednoj livadi gdje je posijana uljana repica, međutim ona nije ovršena kada je trebala, a niti je zorana za zelenu gnojbu. Razgovor sa jednim seljakom, došli smo za zaključka zbog čega to rade. Većinom Njemaca tako radi, zato je ostavio u jesen i zimu. I u rano proljeće u idućoj godini zaoraju za tanjura. U razgovoru sa seljakom on kaže da puno bolje je ovoga za zemljište, dobi dosta suhe tvari i da pospješuje puno bolje zemlju nego ovako. U samu vožnju uz autoceste puno vidimo ovoga u Njemačkoj da ljudi tako rade. Tako da on kaže da ima efekta, da puno bolje se i na primjesu na svemu. Evo, kod nas je to nešto novo, možda ljudi rade, ali nisam nikad vidio to. Ali evo, tako kako mi čovjek priča da puno bolje nego ovako. Ovoga, uljana repica se mora pokositi pa se staviti 2-3 dana i onda dok je zelena i onda se zorate, evo, ovako puno bolje. Tako da evo, to je to. Ako